Već tradicionalno mladež Hrvatske demokratske zajednice Brodsko-posavske županije u susret blagdanu Uskrsa lijepom gestom iznenadila je sugrađane. To je jedna tradicionalna akcija koju organiziramo već više od 10 godina i jedino u vrijeme pandemije koronavirusa nismo organizirali tu aktivnost, ali evo kao što vidite nastavili smo. Akcija je zaista dobra zato što našim sugrađanima poklanjamo tu pisanicu kao poruku mira, solidarnosti, brige i empatije, ali isto tako koristimo priliku da sa našim sugrađanima porazgovaramo jer njihovo mišljenje nam je zaista važno. Na ovaj način ističu, žele se bolje povezati sa svojim sugrađanima. Ove godine smo priredili oko 700 pisanica i ja moram iskoristiti priliku da ovim divnim i vrijednim članovima mladeži zahvalim jer su uložili svoje vrijeme i trud. A isto tako moram istaknuti da nam je izuzetno drago što u svim ovim našim aktivnostima imamo i podršku naših nešto starijih iskusnijih članova. Pa tako moram zahvaliti i predsjednicima naših zajednica, našim kolegama vijećnicima, ali također i našem predsjedniku županijskog organizacije, saborskom zastupniku gospodinu Periću Osiću. Ovu akciju posjetili su i stariji članovi stranke. Hrvatska može biti ponosna što ima ovakvu mladež, mladež Hrvatske demokratske zajednice koja svaki puta obilježava Uskrs, a Hrvatska je dočekala svoj Uskrs 90. godine. Mi smo sretni zbog toga što slavimo Uskrs u miru. Oni organiziraju mnogobrojne druge akcije vezane uz neke važne događaje u gradu ili čak i u županiji. I oni, znači, vode računa o tome i uvijek marljivo i vrijedno rade i oni većinom sve svoje akcije sami osmišljavaju, znači sami rade prigodne darove. I evo, nadam se da uvijek uspiju i razveseliti svoje građane u blagdansko vrijeme. Za njihovu tradicionalnu aktivnost, interes građana je, kažu, bio velik. Svim građanima Slavonskog Broda, i mladima i starima, i sretnima i onim manje sretnima, želim sretan i blagoslovljen Uskrs od Zeke! Velika je zainteresiranost, pogotovo kada nam je u posjet došao ovaj zec koji i uveseljava naše sugrađane. Kao što sam rekla, koristimo priliku da s njima porazgovaramo. Sugrađani nas svašta pitaju, svašta nam kažu i to je jedna odlična povratna informacija i zapravo dokaz da smo na dobrom putu.